Bok svima, danas sam vam pripremila nekoliko čestih pogrešaka koje rade neizvorni govornici hrvatskog jezika. Većina pogrešaka se odnosi na direktno, odnosno doslovno prevođenje s drugih jezika i također na redoslijed riječi. Redoslijed riječi je dakle jedna tema definitivno sama za sebe, ali evo ovo će biti kao mali zapravo uvod u tu temu. Hrvatski jezik je dosta fleksibilan, dakle puno fleksibilniji od engleskog jezika po tom pitanju. Vrlo često možemo, dakle u hrvatskom jeziku možemo staviti subjekt i na kraj rečenice ili ako se subjekt podrazumijeva iz konteksta, onda ga i nema u rečenici i tako dalje. Dakle, moguće su razne kombinacije odnosa subjekta i predikata u hrvatskom jeziku i razlika je samo u tome koju informaciju želimo staviti u središte. Ali, naravno uvijek ima neko ali, ipak postoji jedna lista riječi koje moraju biti na drugom mjestu u rečenici. Te riječi se zovu enklitike, nećemo sad ulaziti u definiciju što su i koje su, ali evo u ovim primjerima, dakle, radi se o kratkom obliku glagola biti u sadašnjem vremenu. Dakle, pravilo je jednostavno, glagol biti u izjavnim rečenicama u sadašnjem vremenu treba biti na drugom mjestu u rečenici. Prema tome, ne možemo nikako započeti izjavnu rečenicu sa kratkim oblikom glagola biti. Ne možemo reći je tako, je smiješno, je bolje, nego mora biti tako je, bolje je, smiješno je ili sunčano je. Ovdje se radi o direktnom prevođenju s drugih jezika. Dakle, u hrvatskom jeziku ako želimo reći koliko imamo godina, onda koristimo glagol imati, a ne glagol biti. Dakle, ne možemo reći ja sam 30 godina ili on je 14 ili moja mama je bila 70, nego to sve radimo sa glagolom imati. Ja imam 30 godina, on ima 14 godina, moja mama imala 70 godina. Kada govorimo o objektima, dakle kada nisu ljudi u pitanju, onda ćemo reći zgrada je stara 10 godina. Dakle, tada se možemo referirati na engleski jezik doslovno. Ovo je još jedna od malo zbunjujućih stvari za engleske govornike. To su dakle nekakvi izrazi kao što je first time, twice, few times, every time. U hrvatskom jeziku nećemo koristiti imenicu vrijeme. Dakle, first time reći ćemo prvi put, twice or two times, dva put ili dva puta. Few times nekoliko puta i every time svaki put. Sad ovdje imamo nešto što neki definiraju kao dupla negacija. Dakle, ja mislim da je pravilo vrlo jednostavno. U hrvatskom jeziku glagol može biti u niječnom obliku samo pomoću riječice ne ili u perfektu pomoću niječnog oblika glagola biti, odnosno u futuru pomoću niječnog oblika glagola htjeti. Pa tako u hrvatskom jeziku you never know ćemo prevesti sa nikad se ne zna.
He never does anything. On nikad ništa ne radi. Never say never. Nikad ne reci nikad. I've never been to Japan. Nikad nisam bio u Japanu. Dakle, ako vam je tako lakše razmišljati, riječi poput nikad, ništa, nitko ne mogu glagol učiniti negativnim. Dakle, moramo dodati riječicu ne ili u perfektu nije ili u futuru neće. I na kraju još jedna riječ koja se ponekad koristi malo drugačije nego u engleskom jeziku. Nakon u hrvatskom jeziku ide s imenicom u genitivu. Nakon ne ide s glagolom. Dakle, nakon posla, nakon ručka, dakle to su sve imenice u genitivu, jednine. Međutim, ako želimo koristiti nakon s glagolom, onda moramo ubaciti što. Nakon što si otišao, nakon što smo preselili u Zagreb. Nakon i što, pošto su, ajmo tako reći, jedna ideja, te dvije riječi zauzimaju zapravo prvi položaj u rečenici i sad se opet vraćamo na onaj kratki oblik glagola biti koji mora biti na drugom položaju u rečenici. Eto, 5 čestih pogrešaka na koje ćete možda drugi put obratiti pažnju. Želim vam svima ugodan dan.